Zahvaljujući današnjem potpisivanju sporazuma sa Crnogorskom kinotekom, ponovo se pokreće prikazivačka djelatnost u prijestolnici i to kroz prezentaciju i promociju bogatog i međunarodno priznatog kinematografskog opusa koji naša država baštini. Također, na ovaj način publika će biti u prilici da prati djela koja pripadaju recentnoj domaćoj i stranoj produkciji od značaja za dalji razvoj i unapređenje crnogorskog sektora kulture u cjelini.